Kod nas je to sve nonšalantno. Opet smo se okupili i ove godine u jako velikom broju, što mi je jako drago. Ja vas prije svega pozdravljam toplim pozdravom kao voditelj pjesničke sekcije ispred udruge stvaratelja u kulturi KULT. U principu mi održavamo večeri poezije za Valentinovo. Ovdje u knjižnici barem jedno 7, sad ne znamo točan broj, ali to nije ni bitno. Bitno je da nama bude ugodno. Jela, nema tu odgovora, takva je sudbina. Voli šetnju, prirodu i sve što je lijepo oko nje. Prolaznici prolaze i ne vide nemir u duši što je Bog zadaje. Šutnja je potrajala, odgovora nije bilo. Kako postići djelić sreće i kome je stalo do nje koja sama ulicom šeće? Sama šeta, ništa ju ne smeta. Mogla bi šetati... Evo već tradicionalni 7. puta da se okupljamo ovako na večerima poezije u ovoj ugodnoj atmosferi gradske knjižnice i čitalnice, koje su ili tjelesno, ili čak ako su duševno oboljele. U smjernicama se navodi da čitanje lijepe književnosti naročito pomaže osobama koje imaju duševne patnje ili duševne bolesti. Književnici kažu kako u komunikaciji vide najveću vrijednost u života. Knjiga je put kojom ljudi dolaze jedni do drugih, baš kao što je Azenija rekla. Knjigu prepoznaju bez obzira na jezik kojim govore, struku kojom se bave. Književnost služi kao medij komunikacije, a knjiga služi kao razgovor. Što je Freud napisao? Kaže, ne ja, kaže, nego pjesnici. Otkrili su podsvjesno. A pjesnike je nazvao profesionalnim sanjarima. Nas putem medija slušaju. A nadam se da i kroz razgovor sa vama i vašim prijateljima da će to nekako doprijeti do njih. Pa da će se ta fama o večeri ljubavne poezije malo razbiti i da neće imati osjećaj da je to samo ljubav, bezgranična ljubav, zaljubljenost. Jer ljubav i zaljubljenost su nešto, barem sa mojeg stajališta, nešto sasvim drugo. Dakle, tematski naziv današnje večeri jest Ljubav je dar. Poezija je način da se kaže ono neizrecivo što se drugim književnim formama ne uspjeva u toj mjeri izraziti. Poezija je od svih književnih izraza najbliža glazbi, jer ona ima stih, ritam, metriku i melodiju, što u današnjoj suvremenoj poeziji i ne mora biti tako, naravno. Znači, srž života su emocije. Emocije izražavamo jezikom, ritmom pjesme. Pjesmom izražene emocije prenosimo na onog tko ih čita ili sluša. Poezija omogućuje svome tvorcu da očituje ono najvažnije što osjeća u duši i prenese dio svojeg intimnog doživljaja putem posrednika jezika, znači na drugu osobu. Ja sve skupa lijepo pozdravljam, drago mi je da se mi opet nakon godine danas tu susrećemo. Vidim, uvijek imamo novih snaga i ja se nadam da će se uključiti u organizaciju iduće godine još neki ljudi, da će važe dan ljubavi i danas je dan za sve koji vjeruju u ljubav i koji se za nju bore. A ljubav treba slaviti svaki dan, ističući njezinu bezuvjetnost kojom podupiremo druge da razviju svoju osobnost i u potpunoj slobodi. Prepoznati ljubav u malom ili riječima malog princa, čovjek samo srcem dobro vidi, a bitno je očima nevidljivo. Emocije izražavamo jezikom, riječima, ritmom, pjesme, a pjesmom izražene osjećaje prenosimo na onas, na ono koji ih sluša ili čita. Na te mislim.
vidim kada zora sviće, na te mislim kad se budi da. Ljubav je kao prekrasan cvijet, njeguje i bit će tvoj cijeli svijet. Ljubav je kao morska pjena, sad je vidiš, sad je nema. Trebala bi biti kao čvrsta stijena, ljubav je divna, ona je žar, ljubav se ne kupuje, ona je dar. Pjesma se zove Ljubav. Ljepotom ushićena, toplinom zagrijana, dobrotom strastvena, osjećajima magična, razumom sjeckana, tijelom duhovna, duhom vječna, ljubav je to. Kaže, prava predana ljubav ne kaže da je gotovo prije kraja posljednjeg čina. Ona daje snagu da za vječno loša vremena nadajući se boljim vremenima. Predana ljubav ne baca ručnik u ring prije nego što je borba doista gotova. Ona ustrajava i u toj ustrajnosti ona krijepi, daje vam snagu da ostavite otvorena vrata novome danu u kojemu je moguć i nov početak. Kad ustaneš, sine, prvo se prekrsti, kad uveče legneš, nek te čuva Bog i nauči svoje sinove i kćeri, bogati su koliko ljube bližnjeg svog. Svjetlost, samo da se uz tebe budim, meni na svijetu ne treba više, da u svaku tvoju mjenu slutim, da zraku tvojoj blizini dišem. Samo da tiho uz tebe šutim, prisutan kao svjetlost bez glasa, i da ti oči očima čutim, kao da ću te izgubiti sada, ovoga časa. Evo, ja sam Ivan Gregić i dolazim iz kluba liječenih alkoholičara, nisam ovdje prvi put. Treći. Znači da vam je lijepo družiti se kao i svima do sada. Imam jednu pjesmu, zove se Marija, vrati se. No, to je tako, bivša supruga bila. Sofija, da. Još te tražim u snovima, još si uvijek u mislima. Još je ime tvoje na ustama, stalno si mi pred očima. Ja ću umrijet, Marija, ali ne mislim uskoro, jer te volim sve do neba. Jer bez tebe nemam rijeka, jer si sve što mi treba. Kao anđeo si lijepa, za tobom mi srce pati, kako te samo ono voli, nikada nećeš znati. Bravo! Ljubav je lijepa, ponekad je slijepa. Ljubav je tužna, ponekad je ružna. Ljubav je bolna, ponekad je zlobna. Ljubav je sretna, ponekad nesretna. Ljubav voli, ponekad i boli. Ljubav pali, ponekad i žari. Ljubav spaja, ponekad i razdvaja. Ljubav zavodi, ponekad i razvodi. Ljubav se rađa, ljubav uvijek živi. Ljubav ne umire, ljubav vječno traje. Ljubav je ispravan automobil. Problemi su jedino u vozaču, u putnicima i na cesti. Ako u svome strahu budete tražili samo ljubavni mir i ljubavni užitak, bolje vam pokriti golotinju svoju i otići s gumna ljubavi u svijet bezgodišnjih doba, gdje ćete se smijati, ali ne punim smijehom, i gdje ćete plakati, ali ne svojim suzama. Da. Kaže, ja hoću muža dva. Zar čudo je to? Tek dva sebi želim, ne želim ih 100. Muževi su razni i razna im čud. Žene varaju svugdje i svud. U kavanama noćnim šepure se, drugima tetaše te. A žena kod kuće kupit, a žena kad hoće kupit ma što, njoj odmah kaže, a skupo je to. Pa zato kad tad udat ću se ja, a za svaku sigurnost odmah uzet ću dva. Kod kuće uvijek ljut je kolav, zato što mislima odsutan je sav. Pa zato pred svima reći ću, nek se zna, za svaku sigurnost treba imati dva. Pjesma se zove Sanjam. Sanjam jedan svijet gdje bih živjeti htjela. Svijet gdje ljubav nije riječ, nego djela. Ljubav koja svemu smisao da,
Ljubav koja ne zna za početak i kraj. I svi misle da sam luda, jer u takvu ljubav vjerujem. Znam da je ona ovdje oko mene, ona koja ne zna za prostor i vrijeme. Znam. Znam, ona je dio mene, sanjam jedan svijet gdje sunce ne prestaje sjati, gdje sam ja ono što ljubav može dati. Sami snovi što ode daleko, gdje sam ja, ja, a ne netko. Kako je lijepo sanjati o ljubavi toj, kad znaš da je ona dio tebe, a ti prebivaš u njoj. Bravo. Kada se oženeš ljubavnicom, od godišnjega si odmora napravio svakodnevni posao. Mi smo samo gosti, evo prvi puta. Ja bih samo rekla, nažalost, da sam ja žrtva ljubavi. Kaže, nemoj nikada, nemoj zaboraviti one koji su te makar dan, makar sat, makar tren, koji su te ikada igde, koji su te imalo voljeli. Jer dan je mnogo, sad zna biti više, tren je sve. Nemoj nikada, nemoj zaboraviti one koji su te voljeli. Nemoj nikada, nikada nemoj prestati voljeti. Da. Neka te ljubav pleše u mojem glasu i odmara se u mojoj tišini. Neka kroz moje srce stiže do svih trenutaka mojih. Neka poput zvijezda sjaje u tami mojeg sna i rudi mojem buđenju. Neka plamti u vatri mojih želja i teče u svim strujama ljubavi moje. Dopusti da u svojim životu nosim tvoju ljubav, baš kao što harfa nosi svoju glazbu i zatim ti je vrati životom svojim. Ljubav je nešto divno. Već sam puno čitala o tom. Da ću jedan kratki Jesenjinov stih reći kad odem kući. Postelju raspremi, peć neka grije, bez tebe u dušu vijavica vije.